A ako se sa svojim proizvodima želite pozicionirati kao premium brand, neka vam primarni dizajn bude horizontalni. Dobrodošli u klice Buntovnice, podcast za poljoprivrednike, proizvođače hrane i ostalih poljoprivrednih proizvoda koji žele podići vrijednost svog rada i svojih proizvoda kroz dizajn strategiju i suvremene marketinške i prodajne alate. Navedeno nije rezervirano samo za velike brendove, a mi smo ovdje kako bi vam to i dokazali. Samim time što se bavite poljoprivredom, već ste uzeli stvari čvrsto u svoje ruke. Zgrabite još čvršće, kroz znanja koja ćemo podijeliti s vama. Dobrodošli u novu epizodu podkasta Klice Buntovnice. Ako ste prvi put s nama, ja sam Andreja, sa mnom je moja partnerica, prijateljica i koautorica Barbara. I danas pričamo o orijentaciji. Ne pričamo o orijentacijskom trčanju, nego pričamo o orijentaciji fotografija. Dakle, sjećate li se razrednih fotografija? pojedinačnih portreta. Jeste li se ikad zapitali zašto su te razredne fotografije vodoravnog formata, a zašto je službeni portret uvjet okomite orijentacije? Danas ćemo odgovoriti na ta pitanja i pomoći vam da ispravno odlučite koju orijentaciju koristiti u kojem slučaju u kontekstu vaših marketinških komunikacija. Ista pravila mogu se prenijeti na video, ali i na neke druge različite formate reklamnih materijala kao što su beneri, leci, brošure, pa često i vizitke. Ako vam je ova epizoda, to je tema zanimljiva, ostanite s nama do kraja. Barbara, imaš za nadopunit što, to jest preuzet. Naravno, naravno, preuzimam. Ja bih samo napomenula da ne bi bilo ono da me neko prozove poslije. <laughs> Ideju za ovu epizodu mi je dao fotograf Darko Mareš koji je na LinkedInu, gdje se jeli pratimo, postavio naizgled na izgled, jednostavno pitanje ljudima, a to je bilo: fotografirate li vodoravno ili okomito? Parafraza, bilo je tu još stvari, ali recimo meni je ostalo ovo pitanje. Znači, fotografirate li vodoravno ili okomito? Jako puno osoba odgovorilo je da fotografiraju okomito. Što zapravo ne iznenađuje, jer su motiv selfie i uređaj mobitel koji većina danas koristi prirodno okomiti. Prije nije bilo tako. Ako pogledate stare fotografije napravljene filmom, pa recimo i te vaše razredne fotografije koji smo se sad sjetili, najčešće hvataju širu sliku, znači okolinu. Horizontalne su jer klasični, a kasnije je i digitalni fotoaparat, prirodno u ruci stoji horizontalno. Danas mobiteli kao stvaratelj fotografija i društvene mreže kao reprodukcije tih fotografija zahtijevaju okomiti format, je pričamo o storiju, TikToku i slično, pa onda i taj fotić je stoji okomito, a motiv smo najčešće mi sami. U početku čak nije bilo ni tih problema uopće zato što uh, jedne od prvih kvalitetnih profesionalnih kamera na film imale su format 6 x 6 pa vam je bilo zapravo sve jedno kako je okrenete. <laughs> da, da, kako ono ušli smo u temu uh, odmah. Mislim, ova je tema zapravo individualizacije i demokratizacije ajmo to tako reći fotografije svi, svi, su, svi su nekakvi fotografi svi slikaju nešto svi, svi nešto objavljuju svi se izražavamo evo ono da, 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 ne, da nismo odvojeni od te priče jel, jel mislim i ti ja non stop nešto fotkamo i to mobitelom najčešće jel. A, dakle danas svi imamo gotovo stalno mobitel s kamerom u ruci to je to. Možemo reagirati kad god poželimo, kad god vidimo neki detalj, neki moment. Često te fotografije zapravo uh, okidamo i u samoći, jel? Pa je tako razvojem tehnologije početkom 2000-ih krenula ta kultura selfija, jel? Istina. Negdje je prilike, mislim da, da ovo mi je bio zanimljiv podatak kad sam čitala scenarij, a negdje je otprilike oko 2013. godine, dakle, taj, taj, taj mah uh, selfija i kultura slikanja samih sebe ponajviše, jel? A, je toliko uzelo maka da je Oxford Dictionary te godine selfie proglasio riječju godine. Jel? Yes. E sada, kakve to veze ima s vama i zašto smo mi pripremili ovu temu da ne uđemo u nekakve uh, analize društva i promjena u ponašanju društva. Ušli smo u ovu temu iz razloga, što često svoje poslovanje prezentiramo fotografijom. Nedavno smo imali epizodu gdje smo upravo pričali o tome kako fotografirati svoje poslovanje, linkat ćemo u opis uh, ove epizode, pa ako ju niste poslušali možete. Dakle, čak i kada samo objavite nekakvu fotografiju s polja, štanda, sajma, kako god, a ajmo vidjeti koji format se koristi u koje svrhe i kako najbolje odabrati što i kako prikazati. Pa već smo znači do sad mogli zaključiti da imamo dva osnovna formata, a to su vodoravni i okomiti. Ili drugim riječima, stručnije je malo, horizontalni i vertikalni format. Već same riječi kad ih slušate, puno otkrivaju o njihovoj funkciji i karakteru. Pa tako za vodoravni možemo odmah vidjeti da su, znači to motivi i formati u ravnini s vodom, znači paralelni, s mirnom površinom vode a okomiti, kad se okomite jeli, na nekoga ili nešto, znači po 90 stupnjeva na vodoravno zapravo stojite, ali vrlo ste jeli, aktivni. Uh, isto tako riječ horizontalni vam podsjeća vas na neki horizont, znači paralelno s horizontom, aranžirano je sve što se nalazi u toj fotografiji, uglavnom jedno kraj drugog. Za razliku od toga kod vertikalnog ili je li, moralne vertikale, aranžirano je jedno ispod ili iznad drugog. I zašto je bitno sad odabrati pravi format ili orijentaciju, kombinirat ćemo jeli, ta dva pojma, pa kako bi izbjegli dva problema. Prvi i očiti je problem je kad primjerice objavite horizontalno snimljeni video u storiju, pa je onda taj format minijaturan, znači, a ispod i iznad imate ono crni prostor. Ili još gore, format vizuala ostane jeli, po visini dobar, ali se vidi samo centralni dio. Znači, odrežem vam sve lijevo, i sve desno. Još i još gore je. i pogotovo je problematično ako slučajno još imate nekakav tekst preko toga pa vam je on odrezan. To često recimo viđam na društvenim mrežama. Ili neki bitni detalj ili osoba na slici i onda je zapravo slučajno zbog krivog formata izrežete i nje nema. Znači prvi problem je tehnički neispravno. Drugi problem je malo subtilniji jer svaki od ova dva formata ima svoje karakteristike koje nosi. Proći ćemo i jedno i drugo kroz primjere. Dat ćemo vam naravno par savjeta što se tiče orijentacije za društvene mreže i fotografske i videomaterijale. E, što radimo kada, kako se osigurati da imate sve potrebno ako želite isti sadržaj recimo koristiti u različitim medijima. Pa ajmo onda krenuti sa fotografijom jer nam je nekako svima najbliža kroz primjer fotografije najjasnije ćete vidjeti koje su karakteristike jednog a koje drugog formata pa evo par smjernica kada, kada fotografirati horizontalno a kada vertikalno ako uzmemo na primjer šumu ako želite prenijeti osjećaj prostora i omogućiti oku promatrača da uživa u širini pogleda koji ste i vi imali dok ste šetali sjenovitom šumom u ugodnoj temperaturi, onda ćete napraviti horizontalnu fotografiju. Zašto? Zato što ćete tako, tako će promatrač moći šetati fotografijom promatrajući je s lijeva na desno, znači preniješćete dio ugođaja a no ako ste jako blizu stablima moglo bi se dogoditi da vam veliki dio površine fotografije zauzima širina debla. U tom slučaju vertikalno postavljen kadar može biti bolja opcija jer će se jako dobro vidjeti i sama visina i snaga tih stabala. Dakle, neko generalno pravilo je ako imate motiv koji je prirodno vodoravan, na primjer dugačku gredicu ili fotografirate osobu koja leži ili grupu izletnika, ajmo to tako reći, i zabrat ćete vodoravan format, to je vodoravnu orijentaciju. A ako imate, na primjer, želite slikati, rekli smo, stablo ili vodopad, znači motiv koji vaše oko prirodno tjera da idete od gore prema dolje, onda ćete odabrati okomiti format. I sad, bitno je znati i na koji način će se koristiti ta fotografija. Hoće li ona biti takozvana hero fotografija na web stranici ili možda nekakav vertikalan banner na nekom portalu. Uvijek je najbolje uskladiti prirodnu tendenciju samog motiva i traženog formata. Primjerice, ako uzmemo isti motiv šume, dobro je na zaglavlje staviti vodoravnu fotografiju šume. Vodopad tu ne bi imao smisla jer se ne bi, vidio, ne bi se vidjelo ni vrh ni dno. Znači izgubio bi i svoju snagu i funkciju. Dakle, vodopad bi onda, ako je recimo iz iste serije fotografija, možda najbolje bilo koristiti kao nekakav bener na nekakvoj podstranici ili eventualno na nekakvom portalu koji će onda voditi slinkom na vaš web, jel? Točno. Pa ajmo oba na video. Znači, video možete gledati kao pokretnu sliku, znači, pokretnu fotografiju. Zato se nadovezuje na ovo što je Andreja rekla, vrijede ista pravila. S tim da video donosi više mogućnosti, pa recimo, ako ste primjerice u toj istoj šumi, i ako vam je ugodno, niste ograničeni na statičnu sliku, već možete kamerom šetati je lijevo desno i tako pokazati puno više prostora. Međutim, ta veća sloboda uvijek vam donosi i više odgovornosti i još jednu dimenziju o kojoj treba voditi računa, a u slučaju videa je to vrijeme. Ali to je tema koju bi ja nazvala kadrovi i to je definitivno tema za neki drugi put. Ajmo se sad zadržati na formatu. Znači, kod filma i videa od samih početaka radi se o horizontalnom formatu. Omjer u onim prvim njevim filmovima su vam bili četiri 4 puta 3. Znači, četiri je bila dužina, a tri visina, je tako? I jako su se dugo održali. Pa recimo, televizija je, za one starije među nama koji se sjećaju, do 90. i 2000. bila je uglavnom u tom formatu. Nakon toga je tek došao onaj novi, duži format, takozvani 16.9. Danas većina mobitela ima sličan omjer, jeli, visine i dužine formata kao taj 16.9. Zašto je taj horizontalni format u filmu, videu, prirodniji? Osim što smo ga donedavno, jeli, gledali samo isključivo na taj način, pa nam je nekako prirodno... I zato što, ako se vratim na ono što je Andreja govorila ranije, zato što horizontalni format pokazuje širu sliku. Znači, ako imamo objekt ili osobu u centru takvog formata, mi onda vidimo kontekst. Vidimo gdje se ona nalazi, možemo je smjestiti znači, u kontekst. S druge strane, takav format nas uvlači u samu priču. Ako imamo vertikalni video, Vertikalni video, on se u široj upotrebi pojavio jeli, sa prije navedenim mobitelima i društvenim mrežama. Kako bi, pod navodnicima, popunio ekran, dogledamo razne TikTok videe, šorce i slično. Vertikalni video je više osoban, intiman. Znači, kad pričamo o portretima, recimo, mi gledamo osobu koja nam govori. Znači, orijentiramo se na samu osobu. Kontekst je tu praktički nebitan. Mada, recimo, ja osobno, kad gledam takve videe, često onako lurkam, zujim okolo da vidim u kakvom prostoru se osoba nalazi. Ne znam ili još netko to radi. Evo, ja znam da ja često znači, znam onako pogledati preko ramena te osobe. Pa, konkretno sad, ako radite video promociju svog poslovanja, dobro vam je razmisliti... Prvo, na kojim kanalima će se koristiti, jeli? i onda sukladno tome odlučiti vertikalno ili horizontalno. Mada, horizontalni video je i dalje go-to, znači za profesionalni video, jer na kraju krajeva uvijek možete okrenuti mobitel kako bi povećali jeli, i sliku. A recimo ako radite prodajni video, na primjer pokazujete upotrebu vašeg proizvoda, prednosti horizontalnog formata su da ima kontekstualne informacije, detaljnu demonstraciju, vidi se vaš govor tijela, i naravno nosi i profesionalnu estetiku, a iskustvo gledatelja je zato ugodnije. Kod osobnih objava idite na vertikalno. Da, sad kad smo prošli fotografiju i video, možemo se spustiti u fizički svijet, jel? A jel se formati mogu prenijeti i u sve druge vizualne materijale koje koristite u svom poslovanju? Recimo, kada radite letke i brošure, neki je standard da se naprave vertikalno jer su lak lakše za korištenje i listanje. A, zamislimo recimo dnevne novine, a da imamo položene stranice. Ne bi baš bilo lako ih listati na kavi ujutro i slične stvari. Pogotovo kad puše, a na terasi se negdje pa krene. <laughs> da. S druge strane, ako imate proizvode fotografije koji su prirodno više horizontalni, možda nije loše razmisliti o nekakvom inovativnom materijalu koji je kreiran u horizontalnom formatu. Ne? Postoji zanimljiva studija iz dvije i druge godine koja je vezana za položaj proizvoda u websitima. Tema je layout website stranica. Po kojoj u horizontalnom layoutu, znači kada su proizvodi poredani lijevo i desno, jedan do drugoga, kupci imaju sklonost izabrati skuplji proizvod više kvalitete jel ja? i obrnuto ako su proizvodi poredani jedan ispod drugog znači skrolate prema dolje na takav način potiče vas u usporedbu i izbor prema najpovoljnijoj odnosno prema najjeftinijoj varijanti znači generalno pravilo je da horizontalni formati i horizontalni prikazi proizvoda potiču na apstraktno razmišljanje pa se više fokusiramo na kvalitetu proizvoda i njegove glavne karakteristike. A vertikalni formati i vertikalne prezentacije proizvoda tjeraju nas da razmišljamo malo praktičnije, jeli? da gledamo detalje, pa se onda više fokusiramo na cijenu i zanimljivo, više pažnje se pridaje sekundarnim značajkama. Znači, ako se sa svojim proizvodima želite pozicionirati kao premium brand, neka vam primarni dizajn bude horizontalni da zauzmete više mjesta u tom umu vašeg kupca, ali i na stolu je li vaše kupca kad otvori vašu brošuru. A ako se želite pozicionirati kao cjenovno prihvatljiv brend, pazite, a sve to možete samo odabirom formata, dajte primat vertikalnom formatu. Znači, na taj način ćete potaknuti kupca da uspoređuje cijene, ali i da se detaljnije fokusira na karakteristike vašeg proizvoda. To je to. To je to od nas za danas, za ovu epizodu. Pratite nas na našim društvenim mrežama, YouTube, LinkedIn, Facebook. Pišite nam ako imate kakvih pitanja, komentara, ideja koje želite podijeliti s nama na infoetklicebuntovnice.com. I čujemo se, slušamo se za dva tjedna. Pozdrav! Pozdrav!